koja organizira udruga Šokačka grana, otvorena je i spomen soba ovog doajena hrvatske tamburaške glazbe. Narodna nošnja koju je nosio, tamburica koju je svirao i note i stihove koje je zapisao, dio je onoga što je obitelj Julija Njikoša darovala Osječkom muzeju Slavonije. Kad sam radila na tome da te stvari sakupim i zajedno i moja kćer mi je puno pomogla u tome, onda mi je upravo bilo to drago. Mislila sam da zajedno s njim u tome sudjelujem. To je u stvari njegov život. On je svoj život i svoj rad posvetio Osijeku, posvetio Slavoniji i ljubav prema svome gradu i Slavoniji utkao je u svaku svoju notu i u svaki red svoje knjige. U ovoj sobi značajno je to da smo na kraju izložbe radija jednu posebnu sobu posvetili Juliju Njikošu gdje smo prezentirali u 3 velike vitrine osobne predmete i specifične građe koje, od pozivnica, od programa, od plakata, fotografija, knjiga koje je publicirao, tambure koju nam je također poklonio, nošnje, kao što smo već rekli, medalje, priznanja, stroj na kojem je napisao sve te knjige koje je kasnije i tiskao. Mislim da se nisam oprostila od toga jer to je u mom Osijeku ostalo i ja često dođem, kao što dođem na njegov grob, tako ću doći i vidjeti ovo sve jer to je zajedničko naše. Spomen soba otvorena je u sklopu prvih dana Julija Njikoša koje su u Osijeku organizirali članovi Šokačke grane, čiji je Julija Njikoš i prvi počasni član. Nastojali smo da ne zaboravimo sve ono što je ostavio tradicijskoj kulturi, prije svega glazbenoj kulturi Hrvata, ali nadasve je zadužio Šokce koje je zaista spominjao i koje je zapisivao u svojim djelima, bilo notno, bilo da je zapisivao običaje i pjesme. Zadužio je Julije Njikoš svojim radom mnoge, pa je želja Šokačke grane ne samo organiziranje njegovih dana, već i osnivanje studija tamburaške glazbe na kojemu bi njegova ostavština bila temelj, ali i postavljanje njegove biste. Zato je naša želja Šokačke grane i vjerujem i svih ostalih da upravo i njegova bista se nađe u aleji velikana na Preradovićevom šetalištu. On je to zaslužio. Prvi dani Julija Njikoša, tamburica pod ruku, završeni su kako drugačije nego glazbom. U prostorijama Šokačke grane pjevala su i plesala kulturno-umjetnička društva, Seljačka sloga iz Drenovaca, Kešinci i Sloga, te članovi Šokačke grane i supruga Julija Njikoša, Vera Svoboda.